Naša živa riječ nam itekako može pomoći da napravimo kratki osvrt na svoj dan. To možemo činiti prije spavanja, ali možemo također zastati i u sred dana, kratko onako povući se u tišinu i napraviti osvrt na sve ono što se događalo do tog trenutka. Sveti Ignacije Lojolski je kreirao ispit svjesnosti, egzamen, i ja osobno jako volim moliti egzamen. Evo, kada odlazim na počinak, redovito prođem tih 5 točaka molitvenih i promatram gdje je Gospodin bio prisutan u mom danu, kako sam odgovarao na njegove poticaje u svom srcu, gdje sam na neki način ostao gluh na njegove poticaje, koji su bili dakle lijepi trenuci moga dana, a koji su s druge strane bili bolni trenuci moje svakodnevice. Ali dakle taj egzamen može se svakako napraviti primjerice u 12 sati, 1, dakle nije problem. Dakle onako tokom dana dakle zastati i po tih 5 točaka proći i vidjeti gdje je Bog bio prisutan u mom životu. Tih 5 točaka sastoje se dakle od zahvalnosti. Prvi korak je zahvalnost. Drugi korak je da zamolim svjetlo Duha Svetoga, dakle da u njegovu svjetlu mogu vidjeti sve ono što se događalo u mom danu. U trećem koraku promatram sve ono što se događalo u danu, zamjećujem lijepe trenutke, dragocjene trenutke, zamjećujem i trenutke boli. U četvrtom koraku predajem Gospodinu da ozdravi sve ono što je bilo slabo, da predam mu dakle i svoje grijehe toga dana ako je bilo trenutaka određenih padova, to predam Gospodinu da liječi. I u 5. koraku okrećem se sutrašnjem danu, odnosno ako radim egzamen u podne ili primjerice 1 sat, onda dakle okrećem se ovom ostatku dana. I upravo ova naša živa riječ, mir vama, mi itekako može pomoći da kroz ovih 5 koraka produbljujem svoj odnos s Gospodinom i da u svjetlu tih riječi napravim egzamen, taj ispit Gospodinove prisutnosti i svjesnosti. Dakle, da vidim kako je Gospodin djelovao i kako je donosio svoj mir. U prvom koraku želim se zahvaliti na svim trenucima u današnjem danu gdje me Gospodin pohodio sa svojim mirom. Sa svim onim trenucima gdje sam doživio njegov mir, a možda dakle tokom dana bio sam previše zatrpan poslom i obvezama pa nisam to uspio ni zamijetiti da me on pohodio svojim mirom. I zato nam taj ispit svjesnosti upravo pomogne da si posvijestim da je Gospodin donosio svoj mir. Zatim dakle u drugom koraku zamolim Duha Svetoga da mi pomogne prepoznati upravo te trenutke gdje je Gospodin bio meni blizu u današnjem danu, gdje me ohrabrivao, gdje me je podizao, gdje mi iskazivao svoje milosrđe. Zatim u trećem koraku pažljivo proživljavam trenutak po trenutak današnjeg dana i promatram dakle kako sam se osjećao, kakvi su bili međusobni susreti, međusobni razgovori, da li me nešto danas uznemirilo, da li sam doživio iskustvo bol ili s druge strane određeno iskustvo unutarnje ljepote. I tu dakle promatram kako je Gospodin živ, prisutan. Jako je važno promatrati Gospodina onim malim detaljima svoje svakodnevice. Dakle, ujutro kad sam se već probudio, ustao, kad sam započeo svoj dan, pa otišao na posao, pa onda tokom dana što sam osjećao i proživljavao. Dakle, promatrati i trenutke mira, ali i trenutke nemira. Zatim, dakle, u našem 4. koraku predam Gospodinovoj ljubavi sve te trenutke nemira. Sve te trenutke gdje sam možda ja nekoga povrijedio, gdje je mene netko drugi povrijedio, gdje me nešto uznemirilo, gdje se primjerice nisam dovoljno oslanjao na Gospodinovu providnost i osluškivao njegove poticaje u svom srcu. Sve mu to predam. I zatim u našem posljednjem koraku okrećem se sutrašnjem danu ili ostatku dana, dakle ako egzamen radim tokom dana, i onda evo zamolim Gospodina za tu milost njegovog mira. Zamolim Gospodina da mi da tu milost, da se više oslanjam na ove njegove riječi mir vama, da ih više čuvam u svom srcu, da ih njegujem u svom srcu, da sve ono što proživljavam u svojoj svakodnevici promatram u svjetlu tih riječi. Mir vama, odnosno mir tebi.